Dobar večer, poštovani gledatelji, gledate Budnicu. S nama je večeras saborski zastupnik Hrvatske demokratske zajednice i kandidat za gradonačelnika Vukovara, gospodin Nikola Mažar. Dobro večer, gospodine Mažar, dobro mi došli u Budnicu. Dobro večer vama i lijep pozdrav vašim gledateljima. Budnica izgleda jedina u Hrvatskoj ugošće ove sve moguće suprotstavljene suparničke strane, tabore, politike. Zašto toliko vrije u Vukovaru? Zašto je to tolika onaj napetost tamo? Imam osjećaj da se da vi Vukovarci ste navikli na rat ono do 91. i 98. kasnije, pa ono veli idemo sad kad ne više stvarnog rata, idemo sad politički rat do kraja. U čemu je problem? Vukovar je ne samo simbol Republike Hrvatske, Vukovar je puno više od toga. Vukovar je zanimljiv iz različitih područja, pa tako i iz političkog područja. Iz toga razloga on je malo više u medijima nego neki drugi gradovi. Ja vjerujem da se zbog toga stiče onda dojam da je u Vukovaru malo živahnije nego u drugim gradovima. Međutim, kada živite u njemu, kada hodate ulicama, kada razgovarate sa građanima, onda vam to opet postaje jedan lijep, pitom slavonski grad, široke duše, široke ravnice gdje ljudi žive svakodnevni život, ali mi, evo, koji smo malo istureni političari, mi onda moramo malo više biti, evo, i kao kod vas u medijima i jednostavno objašnjavati te stvari. Osobno ne smatram da je Vukovar nešto puna veća borba nego u drugim gradovima. Jedino što sad imamo, da, tu situaciju, određene podjele kako sa lijevog spektra, tako sa desnog spektra, i iz toga razloga je i možda zanimljivije nego u drugim gradovima, jer imamo dva bivša gradonačelnika koji su sada nezavisni. Imamo i Hrvatsku demokratsku zajednicu koja je pobijedila u gradu Vukovaru i na prošlim lokalnim i sada na posljednjim parlamentarnim izborima. Imamo i druge stranke i ja već sada procjenjujem da će biti zanimljivo, ali da vjerujem neće biti, ajmo reći, ono što se kaže, puno teže ili gore nego u drugim gradovima što se tiče udaranja ispod pojasa. Ma evo, to sam htio zapravo, s obzirom da je Vukovar svima nama koji ne živimo u Vukovaru, dakle, bez obzira na neposredna iskustva, uistinu puno znači. I to nije samo floskula, to je uistinu jedan taj odnos, emotivni odnos svakoga hrvatskog čovjeka, i zato mi možda i teže doživljamo i dramatičnije doživljamo. Ali jesu li možda te rane, te strahote koje je Vukovar generacije prije vas, dakle i vi naravno kao dijete još, doživjeli tamo, jesu li one možda razlog za tako uzburkanu strast, nekakve, ne znam nija, zašto to pitam? Naime, normalne su stvari politička takmičenje, kritike, da nekakva politička pozicija suparnič, vama u suparništu prigovara ovo ili ono, to su normalne stvari u politici, to je sasvim okej i tu nema ništa osobno. Međutim, iskreno, ne može se izbjeći dojam određenog neprijateljstva iz ti nekih skupina, jednog dijela odmetnutih skupina od HDZ-a, jednog dijela novoformirani, prema HDZ-u i vladi. Tako da ispada dojam da je HDZ zapravo najgora jedna politička stvar koja se ikada u povijesti dogodila hrvatskom narodu. Zato se često ljudi danas zezaju kada ne smiješ više reći da si HDZ-ovac. Je li takav dojam u Vukovaru uistinu prisutan negdje na ulicama i u tim okolnostima, ili je to samo stvar koja se projicira preko ovih nekakvih, uvjetno rečeno, neprijateljskih medija? Dojam koji ostavlja se svakako nije dobar. Dakle, osjeti se na ulici taj jedan dio, ja bih rekao, zazora, ali zazora na način da jednostavno određeni ljudi moraju pogledati lijevo ili desno da vide da li, recimo, mogu pozdraviti nekoga, konkretno mene, ako u biti rade možda u nekim gradskim firmama, pa se boje da će im to možda donijeti probleme na poslu. Dakle, postoji taj jedan strah kod određenog dijela ljudi. Međutim, mi moramo biti svjesni, Hrvatska demokratska zajednica je stožerna, državotvorna stranka, stranka koja je zajedno sa hrvatskim narodom se borila i stvorila Republiku Hrvatsku. Njen prvi predsjednik, dr. Franjo Tuđman, je bio i prvi predsjednik i HDZ-a i Republike Hrvatske. I HDZ je utkan u Vukovar. Utkan je od 89. 90. kada je zajedno sa braniteljima borio se i za svoj dom i za slobodnu Republiku Hrvatsku. Nažalost, puno njih je zbog iskaznice HDZ-a završilo kako je završilo. HDZ je bio u progonstvu sa Vukovarcima po prognaničkim naseljima. HDZ je bio u povratku 98. godine kada smo trebali ne samo obnoviti grad, trebali smo ga prvo i srušiti, počistiti i graditi ga iznova iz pepela. I Hrvatska demokratska zajednica je i danas uz Vukovar. To se vidi, prije svega, složit ćete se sa mnom da se nigdje nije toliko radilo kao proteklih 5 godina u gradu Vukovaru. I svakako da onda to nekome i smeta.
svatko ima pravo na svoje razmišljanje, međutim ja nikad ne volim i osobno nisam takav da ako smo jedno vrijeme obitelj, ako smo zajedno, ako zajedno radimo kvalitetne stvari za dobrobit i našega grada i svih nas, da sutra zbog toga što više neću biti dio toga, odjednom vi više niste ništa dobri, nego ste samo crni, samo loši. Mislim da je to pretvorno, da to nije vjerodostojno, da je to licemjerno i građani to vide. Tako da opet svakom pojedincu na njegovo, neka politiku vodi na onaj način na koji misli da je dobar, ali ja vjerujem da i građanima Vukovara i svima vjerodostojnost i iskrena borba za grad je na prvom mjestu. Zanimljivo, rekli ste jednu stvar koju mi je puno ljudi ljetos reklo kad je uoči dakle, parlamentarnih izbora i pogotovo nakon rezultata kad se vidjelo s obzirom na projekciju očekivanja da će HDZ doživjeti težak poraz tamo. Ispala je možda po najsnažnija pobjeda u, pitaj Boga, koliko više od 20 godina u zadnje vrijeme. I mnogi su bili iznenađeni, ali meni su mudri ljudi tada, stari ljudi koji nisu skloni političkim analitikama i tim stvarima, nego onako pristojno su mi govorili, kada nije ovo nikakva vražbina, ovo se dogodilo zbog toga što se jednostavno, što su ljudi prezreli. To jedan naboj, to jedno neprijateljstvo, to jedno poništavanje svega što se dogodilo. Mislite li da će to zapravo štetiti da aktualnom gradonačelniku Penavi s obzirom na promotivnu tu jednu kampanju koju vodi jedan dio Z1 medija i ta ekipa, je li im se može ponovo to razbiti o glavu bez obzira što imaju snažna uporišta u čitavom nizu onaj tamo strukture. Mnogi kažu da bi to mogao biti veliki problem njima, a velika korist vama iz HDZ-a. Pa ti određeni mediji su i nakon izlaska dakle trenutnog gradonačelnika i dijela ljudi sa njim imali bombastične naslove HDZ-a nema, HDZ izbrisan, HDZ nestao u gradu Vukovaru. Istog tog dana je to demantirano na način kada smo mi sazvali tiskovnu, odnosno i ja kao povjerenik za HDZ grad Vukovar zajedno sa ministrom branitelja Tomom Medvedom i kada se pored nas okupila i heroina Domovinskog rata doktorica Vesna Bosanac, niz branitelja, logoraša, djece i obitelji poginulih branitelja, taj dan je pokazano da ono što mislim je na neki način jasno nama, a nije jasno tima, da grad Vukovar je iznad svakoga pojedinca. Grad Vukovar je iznad svake političke stranke. Dakle, grad Vukovar je nešto što, i sami ste rekli, je u srcu svakoga Hrvata, u srcu svakoga domoljuba i izvan Republike Hrvatske. I ljudi kada osjete da netko svoju osobnu ambiciju stavi ispred grada Vukovara, oni to kazne. To se dogodilo na parlamentarnim izborima, jer mi smo vodili jednu pozitivnu kampanju gdje smo samo naveli rezultate Vlade Republike Hrvatske što je učinjeno za grad Vukovar i dobili smo jedini iznad 3000 glasova. Dakle, oni su izašli, okupili cijelu grupaciju oko sebe i donijeli Miroslavu Škori poraz. Donijeli su poraz u Vukovaru, donijeli su da jednostavno sve to što su govorili im se vratilo kao bumerang i ja vjerujem da jednostavno ljudi prepoznaju da li imate iskrene namjere, prepoznaju da li imate tu iskru u sebi za borbu za opće dobro, da li imate da vam je grad uvijek iznad i ispred svega drugoga i ljudi to pokazuju na izborima. Mi možemo svi predstavljati svoje određene političke stavove, svoje svjetonazore, svoje programe, međutim birači, biračka volja je ta koja odlučuje i oni su jedina mjerodavna anketa. Tu se slažem s obzirom da veoma često i sam zastupam tezu da imamo puno pametniji narod nego što mnogi misle. Jer vi ljudima možete jedno vrijeme prodavati neke priče, mogu vam u dobroj vjeri vjerovati više ili manje, međutim blefirati ne možete godinama, ne možete pogotovo 2, 3 ili 5 puta za redom. Tako da se tu slažem s vama. Dakle, ljudi na kraju kad donose odluke, donose i racionalno, a ne emocijama. I emocijama, ali prije svega racionalno. Recite mi, kad idemo, dakle, ta suparnička kritika, suparništvo u politici. Ja sam, evo, jučer i danas i vi ste svjedoci u Saboru, ste gore bili, sudjelovali vjerojatno u raspravi, nisam pratio pažljivo onaj. Bili su dva veoma važna zakona na dnevnom redu, koje je iniciralo Ministarstvo branitelja, legendarni general, dakle, pobjedničke Hrvatske vojske, Tomo Medved, koga mnogi baš tog desnog spektra pokušavaju osporavati, iako mi to ne ide u glavu. I recimo, neshvatljivo mi je bilo gledati te kritike. Na primjer, javlja se ovaj Čipo Mlinarić, ili kako se zove, dakle, autentični, dakle, rekao bih junak Vukovara, jer svak u to vrijeme ko se borio, tamo je junak, ali ništa veći nego svi ostali.
Ja pratim njegovu kritiku. On može biti sasvim legitimno da je prepadnut zato da se ne bi srpski pobunjenici uvalili pod civilne žrtve, dakle u zakon o civilne žrtve. Ja razumijem strah ljudi i tu je pametno igrati na sigurno. Međutim, u tim kritikama nema ničega nego osporavanja, nema prijedloga, nema rješenja. Imam osjećaj da je puno važnije reći da Medved ne volja, da Plenković ne volja, da vi ne valjate ili bilo ko drugi, nego ponuditi rješenje. Je li to koncept koji zapravo uništava potencijal Vukovara, potencijal Hrvatske? To govorim zbog toga što su svi ti ljudi potrebni zapravo sutra vama, bili vi gradonačelnik, bio Penava, bio Sabo, bio ovaj ili onaj. Dakle, ne možete u neprijateljstvu stvarati onaj klimu. Kako to prevazići? Jučer smo imali dva iznimno bitna zakona ispred Ministarstva hrvatskih branitelja, prije svega za braniteljsku populaciju, ali i za civilne žrtve rata. Dakle, imali smo izmjene i dopune zakona o hrvatskim braniteljima gdje se njime ubrzava i proces ostvarivanja invalidnosti, dakle za hrvatske ratne vojne invalide, da se skraćuje rok i ne ide se više na određene testove koje se prije išlo. Dakle, uzima se sve u krug Ministarstva hrvatskih branitelja. I s druge strane, ubrzava se proces stambenog zbrinjavanja kroz i međuresornu suradnju svih državnih tijela, potpisivanje sporazuma, ali i mogućnost otkupa na privatnom tržištu u onim gradovima i općinama gdje Republika Hrvatska ili nema vlasništvo ili nije, dakle, profitabilno da se pravi zgrada. Vjerujem da ćemo time apsolutno riješiti jedan veliki dio braniteljske populacije koja još uvijek, nažalost, čeka, ja bih rekao, svoje ustavno pravo. Pravo na dom, pravo na krov. I imali smo, dakle, prvo čitanje prijedloga zakona o civilnim žrtvama rata. To je jedna izuzetno bolna tema. Tema na koju, nažalost, prije svega roditelji i obitelji poginule djece u Domovinskom ratu, a taj broj je užasno velik, 403 djeteta, do danas nisu doživjeli tu jednu svoju satisfakciju. I 29 godina čekaju taj zakon. Koliko je to kompleksna tema govori i to da je Ministarstvo hrvatskih branitelja zadnje 3 godine radilo na tome zakonu sa svim relevantnim institucijama, od policije, od obavještajnih službi, od civilnih udruga, od braniteljskih udruga, stradalničkih udruga, upravo iz razloga kako bi sa jedne strane civilne žrtve napokon dobile ono što im pripada i što zaslužuju, a s druge strane kako se ne bi mogao desiti niti jedan jedini slučaj da netko tko je bilo kada u bilo kojem trenutku na bilo koji način radio protiv interesa Republike Hrvatske ili za agresorsku stranu ili za četnike ili za bilo koga dobio bilo što što mu ne pripada. Iz toga razloga je vrlo pedantno rađen taj prijedlog zakona. Nažalost, tu smo vidjeli ovo što ste rekli, da su određene političke stranke ili njihovi pojedinci htjeli taj zakon iskoristiti u dobivanje određenih svojih političkih bodova. Iz toga razloga je zajednica stradalničkih civilnih udruga napisala otvoreno pismo. I to pismo je poslano na sve klubove zastupnika gdje ih mole da ne uzimaju njih u usta, da ne uzimaju njihovu bol, njihov vapaj u svoje političke poene i gdje podržavaju ovaj model zakona kojeg je ministar Medved jučer predstavio i mole ih da ga usvoje. Mislim da to dovoljno govori. Nažalost, politička arena je takva da neki ljudi se ne libe po nikakoj žrtvi i ničemu ići da ne koriste u političke borbe, obračune, ali evo, vjerujem da jučer svatko tko je pratio to i slušao i šta udruge misle i ono što je ministar Medved rekao, apsolutno mogu biti sigurni da oba ova zakona će ići samo u interesu i braniteljske populacije i civilnih žrtava Domovinskog rata. Evo, samo jedno otkriću tu ovako, u istinu privatan razgovor, ali mislim da ga mogu bez problema, neće se gospodin onaj ministar Medved ljutiti na to. Ja sam ga jednom pitao, razgovarali smo privatno u funkciju nekakvih mojih orijentacija i načina vođenja razgovora sa, dakle, s ljudima u budnici i pisanju mojih komentara. I on mi je naveo primjer šta ga je između ostalog najviše motiviralo zapravo taj zakon. Do sad su bile spojene zapravo na neki način te žrtve, dakle i oni koji su bili vojni obveznici i branitelji, s druge strane i civilne žrtve.
I dogodio se na sudu u Beogradu, dakle, mislim da je predmet Lovas ili nisam siguran o čemu se točno radilo, nakon objave registra branitelja koji je Matićevo ministarstvo ranije objavilo, gdje su da bi se ljudima pomoglo ovamo u Hrvatskoj, čitav niz civila je bio svrstan pod vojne, dakle, u vojni registar. I onda su u Beogradu na sudu oslobođeni ljudi koji su napravili zločin na civilima zbog toga što su jednostavno došli do registra u kojem piše da su ti civili zapravo bili vojnici. I veli Tomo, general Medved meni kaže, čuj, jedan od motiva da te stvari riješimo, da raštimo, da se ne švercamo više, da stvari budu jasne i transparentne. Zato mi nije jasno kada, dakle, autentični, dakle, ljudi koji sudjelovali u obrani Vukovara, Hrvatske, na bilo kojem mjestu, zapravo danas zanemaruju ta jedna načelo solidarnosti između ljudi, pa makar i na političkim stranama, i idu vrlo prljavo protiv nečega. S tim što je jedan dio ljudi, pa ću vas evo to zamoliti i iskoristiti, to su mi čak i sugerirali onaj u pretincu. Ima ljudi koji ne sumnjaju nimalo u Medveda, u ovu vlast, dakle, i ne boje se. Boje se do duše da taktika ne pređe u strategiju kad je u pitanju koalicija na nacionalnoj razini sa srpskom ovom demokratskom samostalnom strankom i Miloradom Pupovcom koji je ozloglašen u Hrvatskoj. I kažu mi, čuo sam prijedloge da bi bilo dobro razmisliti da se u definiciji civilne žrtve navede da su to isključivo žrtve srpsko-crnogorske agresije i dakle agresije agresorskog djelovanja prema Republici Hrvatskoj. I da bi to bio bedem koji bi osporio svaku mogućnost, pa evo u tom pravcu, ako možete to i prokomentirati, ali i u tom pravcu da se možda pokuša definirati taj zakonski akt kao takav onaj. Ministar Medved kao predlagatelj zakona je jučer za govornicom, to se može i pogledati, dakle postoje video snimke, bio izrazito eksplicitan po tome pitanju i on je rekao da je ovo prvo čitanje, da ide se u još jedno drugo čitanje gdje i kroz amandmane i kroz bilo koji način prijedloga, ukoliko bilo tko ustanovi da bilo koja definicija se još treba doraditi na način da se još više osiguramo, će apsolutno biti dobro došla i prihvaćena. Dakle, niti jednog zareza zadrške po tome pitanju nema, nego da pače. Vrata su otvorena za sve one koji žele osigurati na sve moguće načine da se s jedne strane civilnim žrtvama Domovinskog rata nakon 29 godina, što mislim da se svi slažemo da je izvan svih vremenskih rokova, omogući napokon njihovo pravo, a s druge strane da mi svi možemo biti mirni da se niti jedan slučaj neće dogoditi na način da netko tko je bilo kada, na bilo koji način sudjelovao protiv interesa Republike Hrvatske sada ostvari svoje pravo. A da dodam, postoji dakle politikanstvo i odgovorna politika. Nije lako voditi odgovornu politiku. Onda morate biti spremni i na udarce, morate biti spremni i na laži i na podmetanja, insinuacije i sve ostalo. Međutim, to je, kako bih ja rekao, jedna dodatna energija nama koji se bavimo tom odgovornom politikom. Oni nas još tjeraju da budemo još jači, da budemo još bolji i da radimo još više u interesu Republike Hrvatske. Ako pogledamo samo iz ovoga resora, da je samo u proteklom mandatu vlade donesen ne samo novi zakon o hrvatskim braniteljima koji je otvorio niz mogućnosti koje su bile blokirane za vrijeme SDP-ove vlasti, nego je, evo, ja ću reći iz prizme grada Vukovara, donijeti i zakon o nestalima, i zakon o Vukovaru kao mjestu posebnog domovinskog pijeteta. Donijet je i zakon o proglašenju 18.11. nacionalnim blagdanom, neradnim danom, da svi ljudi koji žele doći taj dan u Vukovar, a nisu mogli zato što su na svojim radnim mjestima, mogu doći. Donijeta je da se Vukovarska bolnica, koja ima ne svoju zdravstvenu ulogu, memorijalnu, se digne na državni nivo nacionalne memorijalne bolnice i bolnice, veteranske bolnice. Time ne samo da se daje njoj na toj jednoj memorijalnoj snazi, nego se zatvara i financijska konstrukcija. Država na sebe preuzima financiranje Vukovarske bolnice, a znate koliko to u zdravstvenom sustavu danas znači. Doktorica Bosanac je nekoliko puta rekla koliko je samo Vlada Republike Hrvatske bila mi ona Nikola u prošlom mandatu prema tome. Da ne kažem da je Ministarstvo hrvatskih branitelja uložilo 100 milijuna kuna u grad Vukovar, otvorilo svoj područni ured koji se bavi vezano za ratne zločine i za nestale, evo, vraćena hrvatska vojska i tako dalje i tako dalje. Obnova našega... Hrvatska specijalna policija. Hrvatska specijalna policija.
Osobno sam i sam tu sudjelovao. To je vaš suparnik Ivan Penava meni u emisiji ovdje rekao i zahvalio se Božinoviću tada, ministru Božinoviću, što je meni bilo ugodno čuti, da budem iskren. To je jedan model suradnje rada. Ispričava se nastavi tamo. To je jedan od model suradnje koji svakako da je dobar i pozitivan za grad Vukovar. Dakle, ta nekretnina, internat, gdje će sada interventna policija biti, je bila pod vlasništvom Republike Hrvatske, odnosno Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, kojem sam ja bio na čelu, s obzirom da je ta zgrada bila prazna, da se nije koristila, da su na njoj bile armature kako se ne bi iznutra kralo. U jednom promišljanju, kao što je bilo promišljanje sa generalom Krstičevićem o dolasku Hrvatske vojske i kasnije o stambenom zbrinjavanju, tako smo došli na promišljanje da tu zgradu stavimo u funkciju. Osobno sam potpisao sporazum sa Ministarstvom državne imovine, ustupio njima zgradu, oni su ustupili zgradu Ministarstvu unutarnjih poslova i mi smo od jedne državne nekretnine koja je propadala sada stvorili ne samo zgradu za interventnu policiju, nego ljudi koji žive u tome dijelu Borova naselja, dobili jednu dodatnu sigurnost. I evo, to je jedan pokazatelj kako netko tko živi i radi i voli svoj grad može njemu i pomoći. Jedan vaš Vukovarac, kad ste to spomenuli, rekao mi je, veli, pokušavaju Nikoli prigovarati i uzeti kao njegovu slabost to što već nekoliko godina obnaša visoke državne javne funkcije u Zagrebu, veli, da nije kao u Vukovaru, ali veli, Ljubiću, nemoj mi ga tu previše stiskat, veli, radi se o tome što je on na taj način puno više mogao pomoći. Je li se uistinu na taj način moglo više pomoći učiniti za Vukovar nego da ste bili tamo na nekoj funkciji onaj? Pa evo, ja ću vam reći skroz osobno, nisam to ni razmišljao reći, ali evo nekako... Čak i volio bih da me stisnete jače po tome pitanju. Osobno nisam htio otići iz Vukovara jer 98. kad sam se vratio sa 18 godina i kada sam pokrenuo zajedno sa mladima niz nekih događanja i kasnije ušao i u tu politiku na lokalnoj razini, sam uvijek razmišljao ako mi odemo onda oni bijeli križovi na memorijalnom groblju nemaju smisla. Imao sam puno prilika za otići i na nivo Europe i u Briselu i u Europsku uniju, čak i raditi za današnjega premijera, ali sam sve odbio, ostao u svome gradu. I 2016. kada se pojavila mogućnost, kada je Hrvatska demokratska zajednica došla na vlast na nivo Republike Hrvatske, s obzirom da smo mi imali jako velik problem sa praznim stanovima, takozvanim u gradu Vukovaru, preko 600-700 tih praznih stanova koji su stvarali ne samo probleme što se... Nekadašnje društveno vlasništvo. Tako je, ne samo što stvaraju probleme da su mlade obitelji, svi oni koji se žele stambeno zbrinuti, čekali 7-8 godina, nego i zbog toga što su prazni, ljudi koji žive okolo u zgradama su plaćali i veće grijanje, i skuplje režije, i komunalno, i sve ostalo. I to vam je bio toliko velik problem da su čak bile i posebne sjednice gradskog vijeća samo na tu temu. I mi smo odlučili da kao grad Vukovar tražimo da mjesto državnog tajnika u Središnjem državnom uredu mora dobiti netko iz Vukovara. S obzirom da sam ja u to vrijeme, dakle, bio i društveno i politički aktivan i magistar prava po struci, zaključili smo da sam ja najbolji izbor i rekli su doslovno: Nikola, nemamo koga, ti si taj, moraš ići. I sad ovo što sam htio da nisam mislio reći, ja sam otišao na groblje kod bake i djede koji nosi moje ime Nikola, odnosno ja njegov, kao prvi potomak, mi Ličani držimo do toga. Zapalio svijeću i rekao: bako i dido, ja idem u Zagreb nešto napraviti za grad, molim Boga da mi da poniznosti i mudrosti. I ništa, sjeo u auto i otišao. I bilo mi je teško, međutim, da, sada kada uzmem tih 5 godina unazad, mi je drago da sam otišao i to je možda i jedna od najboljih odluka koju sam donio zajedno sa tadašnjim vodstvom stranke da to napravimo, jer sam uspio napraviti u tih 5 godina što nisam napravio u 15 godina dok sam živio dolje u gradu Vukovar. I činjenica je, kada ste gore, kada imate na nivou nacionalne državne politike mogućnost voditi pravu politiku, dakle sudjelovati u njoj za stolom, biti aktivno, onda ukoliko imate dovoljno znanja možete nešto i napraviti. Osobno mi je drago da smo preko 800 obitelji stambeno zbrinuli u tome mome mandatu samo na području grada Vukovara, da smo puno mladih obitelji vratili u grad Vukovar,
da gradimo i nove zgrade preko puta vojarne na, u sajmištu i evo, mogu reći da ćemo to ali i nastaviti. Ali zašto se te stvari ne znaju u javnosti? Ja evo iskreno prvi put uistinu pratim pažljivo i vrlo sam vezan zbog toga što izvorno ovo je emisija Osječke televizije, iako je danas nacionalni od preko mreže Dalmacije, TV, Dijadore, Slavonsko-Brodske televizije, ali uvijek se osjećam na neki način dakle, da je to Osječka televizija i s druge strane imam poseban senzibilitet zapravo od kad radim pogotovo tu emisiju za taj dio. To se ne zna, Nikola. U čemu je problem? Je li to loša komunikacijska struktura, dakle, i stranke, i vlade, i medija, neravnoteža u medijima? Imam dojam da slušajući ovamo, evo, pa i sami znate, susrećete se s time, da se gotovo tamo ništa ne događa. Dobro, ljudi znaju da je obnovljen vodotoranj, da je ovo, da je ono. Međutim, čitav niz nevjerojatno važnih životnih stvari, evo, koje navodite u ovom trenutku, to se u javnosti gotovo nikako ne zna. Pa gledajte, ja mislim da i krivnja obostrana na neki način. S jedne strane, naravno da mediji gledaju ono što će se prodati, što je senzacionalno, odnosno što pa ovo će privlači ljude, a s druge strane, ajmo reći mi, jedna mlađa garnitura političara ili osobno ja, sam uvijek gledao na način dajte mi zadatak, dajte mi problem i pustite me da ga riješim. Dobro, ali ne gledamo na PR. Dakle, mi radimo, ali ne prezentiramo to što radimo i to je činjenica. Dakle, kažem da je s jedne strane i naša greška, međutim, evo, u protekli godinu i po dvije smo se uspjeli ovaj izdignuti i na taj jedan medijski dio, pa i na društvene mreže koje su danas vrlo aktualne i to se prije svega vidi po broju zahtjeva. Dakle, mi smo, evo, osobno kad sam došao na to mjesto, se godišnje zbrinjavalo oko 400 obitelji, sada se zbrinjava 1000. Imao sam negdje oko 57 miliona kuna za operativne programe, sada kad sam otišao sam ostavio 120 miliona. Dakle, sve se poduplalo i to se onda vidi na način, ne samo da mi zbrinemo 1000 obitelji godišnje, nego se i poveća za 1500 do 2000 zahtjeva na godišnjoj razini. Meni je osobno to uvijek ostalo u sjećanju u bilo kojem dijelu Republike Hrvatske, od Knina, Gračaca, Obrovca do Topuskoga, Gline, Siska, Petrinje i u konačnici naše Baranje i Vukovara i Iloka. Kada ljudi dobiju taj krov nad glavom, kada dobiju ključ u ruke i kada vidite malu djecu da trče, ko će koju sobu dobiti. Ali je puno tu bilo stvari koje nisu jednostavno valjale i ja sam osobno bio šokiran na način, ne samo da su ljudi čekali od 8 do 10 godina, sada je to godina i po do dvije, nego recimo da u Iloku jednom ili u Baranji se nije ni jedan stan bio obnovio. Nikada. I da smo tek mi počeli tu priču. I mislim da je to jedna lijepa priča koja se treba nastaviti i to je jedan evo pokazatelj kako sa nacionalne razine možete pomoći. I kako se zadržavaju ljudi, zapravo ostavlja život na tim prostorima, pogotovo jer je to tamo otvoreno, vrlo ozbiljno to demografsko pitanje. Sa negdje 205 tisuća, čitao sam nedavno, županija je spala na 150 tisuća stanovnika. Ko će braniti Hrvatsku ako ne bude mladih ljudi koji tako su, je. Tako je. Vi možete onda zamisliti što znači za jedan grad veličine grada Vukovara, gdje mi procjenjujemo da će sada biti negdje oko 20 tisuća stanovnika, ako u 5 godina 800 obitelji bude stambeno zbrinuto kroz različite modele. To vam je strašan podatak, ali to je podatak da se može kad se hoće i upravo to iskustvo koje sam stekao na nacionalnom nivou, kao i poznanstva kad ste državni tajnik, onda ste svaki dan u komunikaciji sa kolegama, državnim tajnicima, sa ministrima, sa premijerom i ja upravo to iskustvo koje sam stekao, ali i ljubav prema mome gradu, jer svi oni znaju da ni jedan sastanak nema sa mnom da ne spomenem Vukovar. Želim sada predočiti i želim sve to u ovim godinama dati i vratiti svome gradu i upravo iz toga razloga sam se i kandidirao za gradonačelnika Vukovara da iskoristim upravo sve to. Bila je javno nagađanje ovamo da u situaciji kada je došlo do određenih turbulencija na županijskoj razini, dakle u HDZ-u, napuštanja od jednog dijela članova HDZ-a, to prebiranje je trajalo već 2-3 godine s Penavom, pa onda nakon tog izlazak, da je Plenković bio prinuđen zapravo, mnogi su mi rekli, vrlo uspješnog državnog tajnika poslati kao najjačeg aduta koga ima zapravo tu utakmicu tamo. Čeka vas teška utakmica. Imate s jedne strane isključenog Sabu iz SDP-a, za koga mnogi kažu da ima jako ozbiljan status, dakle da SDP ništa s time nije napravio, da će Sabo dobiti svoje glasove. Imate Penavu koji realno poziciono, dakle, slovi kao ozbiljan kandidat.
vi ste tu, onaj, koliko ta perspektiva, dakle, koja se stvara u javnosti, koliko će opterećivati zbog nacionalnih odnosa u Vukovaru, ta nacionalna koalicija, dakle, HDZ-a sa manjincima, gdje se uvijek apostrofira Srpsku demokratsku samostalnu stranku, je li može biti opterećenje i na koji način mislite da bi se to moglo odraziti na razvoj izbora u Vukovaru? HDZ grada Vukovara izlazi samostalno na izbore i za nas, a i za mene osobno, nikad nije bilo laganih bitaka. Dakle, mi otkad smo se vratili u naš grad 98. godine, smo stalno morali imati rukave zasukane i prvo dizati grad iz pepela, stvarati uopće osnovne životne uvjete za ne samo povratak, nego i za ostanak. Dakle, tu nije bilo samo pitanje radnih mjesta, to je bilo pitanje svega. Ja se sjećam, sestra i ja smo se vraćali iz gimnazije, ja sam išao onda četvrti razred, ona treći, išli smo sa lampama u ruci, zato što nije bilo javne rasvjete, nije bilo dvije trake na cesti. Čuo se samo lavež pasa i lim na vjetru. Dakle, to je bio taj naš voljeni Vukovar u kojeg smo se mi vratili. Iz njega smo sada napravili, usuđujem se reći, već biser Dunava, ali prosperitetni mali europski grad. Nakon te bitke dizanja našega grada iz pepela, imali smo bitku kada smo trebali kandidata SDP-a koji je bio na čelu grada Vukovara, dakle Željka Sabua, pobijediti i onda smo krenuli sa Ivanom Penavom. To je bila jedna isto izuzetno teška bitka gdje na 15.000 ljudi koji su tada izašli na izbore odlučilo je 191 glas. Baš ja sam osobno bio u stranci kada se Ivan učlanio i kada su se oni drugi učlanili i vodio sam kampanju za njega kao i svi mi drugi i odnijeli smo pobjedu. Ivan je postao gradonačelnik. Nakon te teške bitke, evo sada ide još jedna bitka, ali ništa ona nije teža nego ove prijašnje. I ono što je meni bitno, da svi ti ljudi koji su bili uz stranku i koji su bili uz HDZ i kada smo se vratili i kada smo vodili sve te bitke i kada smo i Ivana doveli na mjesto gradonačelnika, su sada u stranci, sada su uz mene i to je jedan jamac apsolutno dobroga rezultata. Meni, kao povjereniku HDZ-a u tome trenutku kada sam došao i kada smo imali prvu tiskovnu konferenciju, kao što sam rekao, kada sam vidio sve te živuće stupove našega grada Vukovara. Dakle, to su sve ljudi koji na dnevnoj razini su prepoznati u našem gradu kroz svoje svakodnevno djelovanje. Dakle, da li u kulturi, da li u obrazovanju, da li u športu, da li u zdravstvu, da li iz braniteljske populacije, da li iz, evo, ribiči, šumari i tako dalje. Svi su oni dio toga našega tijela koji na dnevnoj bazi rade za dobrobit svoga grada. I oni su jamac rezultata. S druge strane, iz Domovinskog pokreta, odnosno više oko Ivana Penava, se pokušava predstaviti u nacionalnoj javnosti da je zapravo kompletna ta vukovarska braniteljska struktura iza njega. Kako vi stojite sa braniteljskim udrugama i ostalom? Gdje su, kako branitelji gledaju onaj u ovom trenutku na vas, na njega, na Saboa, s obzirom da su i da je Sabo hrvatski branitelj, bivši logoraš i sve. Je li imate potporu hrvatskih branitelja tamo? Ja sam apsolutno uvjeren u pobjedu Hrvatske demokratske zajednice na lokalnim izborima u svibnju. Uvjeren sam da će biračka volja građana grada Vukovara donijeti rezultat da ja budem gradonačelnik grada Vukovara, da imamo većinu u gradskom vijeću. Uvjeren sam da konkretni rezultati i konkretne mjere što je Vlada Republike Hrvatske napravila unazad 5 godina za grad Vukovar će biti dovoljno prepoznatljivi, da građani grada Vukovara prepoznaju tko je onaj ko radi na dnevnoj bazi za dobrobit grada Vukovara i naravno da u tome svemu velik dio imaju i branitelji. Osobno nikada ne želim svojatati niti branitelje, niti braniteljsku populaciju, niti žrtvu Vukovara, ali vjerujte mi da su oni tu, oni su prisutni, oni su svakodnevno sa nama, oni su sada sa nama i u izradi programa za predizbornu kampanju i za budućnost grada Vukovara. I vidjet će se njih kad bude bilo potrebno. Ne, ali drago mi je da ste spomenuli ovo svojatanje žrtve Vukovara. Ja se osjećam kao čovjek koji nije branio Vukovar i koji nije nikad živio u Vukovaru jako teško i vrlo loše. Vrlo sam ljut kada bilo tko kaže ja sam se borio.
A šta ćemo s oni tisuće glasova koji su se borili u to vrijeme diljem čitave Hrvatske? I zato imate tu moju potporu, što vam god to značilo, jer izraz da nitko ne smije svojatati Vukovar je najvažnija stvar u zaštiti digniteta tog Vukovara i prije svega samog hrvatskog, dakle, niti koji on ima. Jer to zagovaranje, mene su kandidirali branitelji, pa se nabraja dvojica, trojica ljudi, a šta ćemo s ovim ostalima? I drago mi je da inzistirate na tome, jer su to izuzetno važne stvari zbog čistoće ne samo Vukovara, nego hrvatskog društva, ako se slažete. Apsolutno. Dakle, u srcu svakoga građanina Republike Hrvatske je Vukovar. To smo evo rekli i na početku emisije i mislim da je to neminovno i Bogu hvala da je tako i to će biti uvijek i zauvijek i poslije nas. I mi moramo održati da Vukovar upravo bude takav, pristupačan. Da Vukovar bude Vukovar otvorenih vrata, otvorenih mogućnosti. Da u Vukovaru se svatko može osjećati dobrodošao. Vukovar mora biti kao što je simbol obrane, kao što je simbol žrtve. Kao što je vodotoranj simbol hrvatskog zajedništva, tako Vukovar mora biti simbol otvorenih vrata, simbol budućnosti, simbol mogućnosti, simbol suradnje. Dakle, u konačnici, ako ćemo i reći, simbol ljubavi. Jer ta žrtva je stvorena iz ljubavi. I mi moramo opet tu ljubav vratiti u Vukovar. Ako mi budemo dovoljno sposobni, ako budemo dovoljno mudri da se izdignemo iznad svakoga našega osobnoga interesa, osobnoga ega, ako smo spremni pretrpiti i udarce, i laži, i podmetanja, ako je to u interesu grada Vukovara, ako smo spremni da na ispruženu ruku Vlade Republike Hrvatske, dakle ta ruka je ispružena non stop, cijelo vrijeme, ako smo spremni na tu ispruženu ruku i mi kao grad Vukovar pružiti i ispružiti svoju ruku, ako smo spremni da sa sinergijom i Vlade Republike Hrvatske, i fondova Europske unije, i županije, iskoristimo taj zajednički kapital i dovedemo u Vukovar ono što je nužno potrebno, prije svega nova kvalitetna radna mjesta. Dakle, ne radna mjesta koja su se otvarala nekada samo da bi se dobili poticaje od države, stavili ljudi na minimalac, za 6 mjeseci zatvorili i otišli dalje, nego kvalitetna radna mjesta koja će nuditi ljudima iznad prosječnu plaću. Ako stvorimo, dakle, investicije koje ćemo dovesti stvaranjem zdrave klime, neće vam investitor doći u grad koji je podijeljen, u grad koji je stalno u sukobu sa nekim, pa sada u konačnici i sami sa sobom, jer smo razdijeljeni i podijeljeni, ne našom voljom. Ako stvorimo te preduvjete, onda ćemo stvoriti preduvjete ne samo ostanka, nego i povratka. A ako to omogućimo, onda ćemo stvoriti grad zadovoljnih ljudi. A u grad zadovoljnih ljudi svako će htjeti doći. I onda će Vukovar doživjeti ono što mi svi znamo da je, doživjeti tu svoju pravu puninu simbola. Gdje se neće samo doći... Će imati sadržaj. Da, tako gdje je. Se neće samo doći obilježiti ono što se treba i mora obilježiti, nego gdje će se dolaziti zato što ćete se tamo ugodno osjećati. Pripremajući se za ovaj razgovor, vi ste mi rekli u jednom trenutku, kad smo komentirali ponašanje, dakle, vaših suparnika i svega, to ćemo naravno maksimalno izbjeći u ovom razgovoru, da nije uvijek lako prepoznati s lokalne razine, dakle, suočavajući sa stalnim, svakodnevnim problemima koje ljude muče, da nije uvijek lako prepoznati te pravce nacionalne politike. Koliko je to otežavajuća okolnost u ovom trenutku i je li to moguće, je li moguće tu sinergiju koju govorite napraviti bez snažnog povjerenja? Dakle, s jedne strane imamo sijanje sumnji, nepovjerenja, s druge strane potrebno ti je povjerenja da bi razvio taj grad. U ovom trenutku, dakle, vi ste kandidat HDZ-a. S druge strane, može se dogoditi da na tim izborima vi vjerujete u svoju pobjedu, Penava vjeruje u svoju, Sabo u svoju. Međutim, kogod pobjedi, kogod bude imao većinu ili koalicijski savez u vijeću grada Vukovara i sa srpskom nacionalnom manjinom, dakle, on će morat surađivati s hrvatskom vladom. Vidite li to kao svoju prednost koja kao takva barem neće prolaziti te turbulencije? Je li vam to može pomoći u pohodu na mjesto gradonačelnika Vukovara? Apsolutno, vjerujem i siguran sam da može. Dakle, prije svega kada dobijete povjerenje premijera, odnosno prvoga čovjeka u državi, kada dobijete povjerenje i ministara svih i kada dobijete povjerenje i najvećeg broja
građana grada Vukovara na proteklim parlamentarnim izborima gdje sam ja vodio HDZ u te izbore zajedno sa cijelom strankom na nivou županije. Imali ste županije, listu, imali ste Zdravka Marića, imali ste cijelu imali ekipu, smo, bila je i, to imamo lista. Imamo ih uvijek. Zdravko je obećao, sada će tri put doći u Vukovar. Rekao je, Nikola, dolazim samo zbog tebe. Dolazi kod dečki na HNK Radnički. Dakle, HNK Radnički vode društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora koji su nas tamo ugostili i rekao je, pozdravim i naše dečke, naše branitelje, dolazim još jednom tamo. Mislim da će biti jedna nogometna utakmica, ali ne smijem sada sve otkrivati još. Svakako da to je jedan vjetar u leđa, međutim, nikada u svome životu nisam ništa stekao na taj način da sam imao, ajmo reći, neki poguranac. Uvijek sam se borio sam. Bogu hvala, evo sada i taj moj rad je prepoznat sa te nacionalne razine i oni sada su stali i iza mene, ali ne mene, stali su iza Hrvatske demokratske koncepta, zajednice da. Grada Vukovara, stali su iza građana grada Vukovara i to je ono što je ključno, povjerenje. Nažalost, moramo biti iskreni, ljudi su izgubili povjerenje i u politiku i u političare. I tu su prije svega krivi političari. Određeni pojedinci koji su kroz stranke išli osigurati sebi egzistenciju, išli osigurati svojim pokoljenjima egzistenciju i iskoristili. Iskoristili i tu svoju poziciju i funkciju i dužnost. Povjerenje je jako teško vratiti. Ja ću vam reći evo jedan samo primjer, ne znam je li imamo vremena. Imamo 13 i nešto minuta, teče brzo. Može, i brzo kratko, prolazi, ali imamo vremena. Kao državni tajnik, prvi službeni posjet mi je bio u gradu Kninu, gdje je bilo izuzetno teška situacija sa stambenim zbrinjavanjem i gdje je preko 20 godina hrvatski branitelji, pripadnici HVO-a i svi drugi nisu dobili stambeno zbrinjavanje i čekali su ga. To smo imali u gradskoj vijećnici grada Knina i po mojim sjećanjima sigurno preko 100-150 njih je sa papirima bilo u ruci. Dočekali su me na noži, rekli su još jedan u kravati i u odjelu došao nama iz Zagreba i sad će on nešto riješiti. I bila je stvarno jako teška situacija i blokade na stepenicama i prenosilo se na Hrvatskoj radioteleviziji i tako dalje. Ono što sam ja mogao napraviti, sam rekao, ne tražim povjerenje, ne tražim ništa od vas, tražim samo da sjednemo i da mjerimo što ćemo raditi. Od danas, svakih mjesec, dva ili tri, za koliko se dogovorimo, ja dolazim kod vas i mjerimo da li smo šta postigli, da li šta nismo. Tako je. Sada kada dođem u Knin, s njima se nalazim, ali na način da sjednemo i da zajedno pijemo kavu. Dakle, puno toga smo riješili. Ostalo je još u Kninu da se razumijemo problema. Međutim, tim jednim iskrenim i zdravim pristupom prema njima, dakle, ne obećanja. I mjerljivim ciljevima, to je bit stvarima. Smo to stvorili. A to je ono što Vlada Republike Hrvatske radi prema Vukovaru. Rekao sam, ovaj jedan dio simbolike koju je vlada napravila kroz nacionalno promišljanje o domoljublju kroz grad Vukovar, kroz ove zakone koji su donijeti, ali konkretne mjere, preko 2 milijarde kuna osiguranih investicija, sada ne mogu sve nabrojiti, ali da krenemo od studentskog doma, od veleučilišta, od svih onih zgrada, komunalne, socijalne infrastrukture, od preko 71 miliona kuna uloženog kroz COVID-19 za očuvanje radnih mjesta, kroz dodatnih 65 miliona kuna za aktivno uključivanje u zapošljavanje, gdje smo preko 2000 osoba u gradu Vukovaru, dakle, novo zaposlili i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, kroz Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, koji je na početku mandata Andreja Plenkovića iznosio 20 miliona, prošle godine 74 miliona kuna, stvaramo konkretne mogućnosti za razvoj grada Vukovara. Dakle, samo mjerljivo, samo konkretno i samo ono što je činjenično se može stvoriti povjerenje. Zanimljivo ste mi stvar rekli sada, i to sam vas namjeravao svakako pitat, s obzirom da se vi ste pripadnik te jedne mlađe generacije, stranke, da, mlađe generacije, s obzirom, rekli ste malo prije da je činjenica da je politika inače s razlogom ljudi sumnjaju određene stvari u politici, u institucijama, u svemu. I da se to obično veže za te političke, ja bih rekao, mastodonte, ljude koji su godinama u politici i čak kad nisu ni krivi, kad nema nikakvih dokaza o njihovim nekakvim zločestoćama, ovome i onome, po definiciji najlakše je autoritete napadati. Dakle, najlakše je svaliti na njihovu moć, projicirati tu moć pa svaliti.
Tu ste vi, tu je Tamo Anušić, tu je Nataša Tramišak, koja je vaša, dakle, na neki način predstavnica. Kolegica sa fakulteta. Kolegica, tako je, u ministarstvu. I to koju mnogi jako hvale, kažu da je izuzetno uspješna i pametna žena, ministrica koja donosi, radi velike stvari. Ona, imao sam je čas upoznat, bila mi je gošća ovdje u emisiji, ali je mnogi hvale. Tu je, pojavljuje se Vice Mihanović, dakle, u Splitu. Je li to neka tiha, ovako, rekao bih, smjena generacije u kojoj imate, dakle, već jednu karizmatičnu osobu kao što je vaš župan, ne vaš zapravo, ali župan Anušić, dakle, oko koga se i potpredsjednik stranka, oko koga se okuplja ta generacija uz ove senatore Medveda, Marića, Plenkovića i tu ekipu. Je li to model zapravo polako odumiranja ove stare strukture HDZ-a zapravo, koji nosi na sebi čitav niz ti rana, sudara, udaraca i svega ostalo kroz zadnjih 20 godina. Jeste li vi zapravo generacija koja mijenja HDZ, dakle, u tom smislu na fizičkoj osnovi i na mentalnoj osnovi? Ne znam, jesmo spomenuli Ivana Radića u Osijeku. Ovo ja, Ivana Radića, oni... da, meni će Osječani zamiriti, ali su mi, evo, oni ali još su mi rekli, oni još zvaću ga ja u emisiju. On je još mlađi i moj saborski kolega, isto tako i Filipović u Zagrebu. Da, da, ovo Filipović, bio mi je gost tu, da. Dakle, ima jako puno, evo, moj jedan jako dobar osobni prijatelj, Marin Piletić, koji ide po drugi mandat u gradu Novskoj i koji je čudo od Novske napravio i kroz gaming industriju i tako dalje. Moramo opet razumjeti, dakle, Hrvatska demokratska zajednica je najveća i najbrojnija politička stranka u Republici Hrvatskoj, koja broji preko 200.000 članova. Mi samo na području Vukovarsko-srijemske imamo 15.700, pa sad onda ovo što je bilo nešto izlazaka se htjelo prikazati kao neki masovni izlazak, a u suštini nije ni 1%. A trenutno je omjer, evo, 4:1 što se dobro, tiče ušlanjavanja. Dobro, pričam se, ja tu moram priznati ovako, vaš, dakle, ministar, odnosno predsjednik županijske organizacije, dosta ovako slonovski, iskreno govoreći, reagirao Banožić i tomu je, mislim, čak da je i Plenkoviću nije odgovaralo, kao nije to bitno. Recimo, Oleg Butković je vrlo mudro politički rekao da je svak izlazak šteta i da je to izraz poštovanja prema svojim kolegama, Leo, onaj... A mi smo, dakle, politička stranka je živa materija u koju se ulazi i izlazi. Izlazci su, ajmo reći, više vidljivi poslije unutar stranačkih izbora, zato što na unutar stranačkim izborima ljudi se kandidiraju, neke stranačka baza podrži pa postanu novi voditelji stranke na različitim nivoima, neki izgube. Nakon toga što izgube, uglavnom se odluče potražiti svoj put kroz neke druge načine i sada je to malo više izraženo jer su unutar stranački blizu lokalnih izbora, pa je malo to pod lupom javnosti. Međutim, zbog broja članova, Hrvatska demokratska zajednica stalno radi to jedno pomlađivanje, ali na jedan način gdje uvijek postoji sinergija, iskustvo sa jedne strane i energija, motor sa druge strane. Evo, osobno, i kada sam sada sudjelovao u stožeru za obnovu Petrinje nakon ovoga potresa koji je bio izrazito snažan i, ja bih rekao, jedne nacionalne tragedije kojeg vodi Tomislav Medved, dakle, ministar branitelja kojeg smo ispominjali u emisiji, i gdje sam kroz taj stožer, bio sam u njemu mjesec dana, dakle, od prvoga dana nakon potresa do 21. siječnja kada sam imenovan u Hrvatski sabor, sam osjetio što znači imati pored sebe jednog iskusnog čovjeka koji je prošao ne samo rat, nego je prošao puno toga što vjerujem da puno nas neće. I što vam znači jaka ruka kada morate u sekundi donositi odluke o životu. Dakle, preuzeti odgovornost. Grad je srušen, ljudi nemaju gdje živjeti, nemaju gdje spavati, nemaju vode, nemaju grijanja, zima je. Sve se odjednom treba rješavati. I zato Hrvatska demokratska zajednica niže uspjeh za uspjehom. Jer je uspjela stvoriti taj dio mladosti, energije, iskustva i znanja. I evo, i župan Anušić je, dakle, to pokazao, da jedna Osječko-baranjska županija koja je prije za Hrvatsku demokratsku zajednicu bila problematična, ja bih rekao. Tako je, HDSSB, oni su godinama bili tamo, to su ratovi stalni bili. Sada praktički za župana sad, nema... Po najavama, spomenuli ste Radića, po najavama onaj prvi put nakon 100 godina, čini mi se, HDZ zapravo slovi kao favorit za gradonačelnika onaj tamo. Dakle, županija nam Osječko-baranjska nije upitna, grad Osijek je na putu da ga dobijemo.
I to je taj pokazatelj uspjeha. A šta će biti sa županijom? Onaj, Dabro, ozbiljno prijeti. dajte da malo demistificiramo u kontekstu ti mladi i stari. Dakle, te Dobro. Generacije, Dobro. Legendarnu šumu. Šta se s tom šumom događa? Jeste li kad bili u toj šumi i o čemu se tu radi? Pa ja osobno nisam nikada bio u toj šumi. Iskreno ne znam točno gdje je ona. Već sam i rekao, u šumu idem da se relaksiram. Međutim, dobro, to je zanimljiv pojam, pa onda ljudi su sada stvorili jednu sliku oko te neke... Nečega, međutim, gledajte, svi smo mi dugi niz godina u stranci. Ja sam osobno 98. kada sam se vratio u grad Vukovar s 18 godina učlanio u stranku i krenuo, dakle, stvarati u to vrijeme ono što je bilo bitno za mlade Vukovara, da uopće na neki način od Hirošime stvorimo jedan grad koji danas imamo. Dakle, ako uzmemo od 98. sada 2021. na brzinu, to je nekih 23 godine. Dakle, mi smo, jedan dio nas, izrastali kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu, dali više od pola svoga života za nju. Prekaljeni HDZ-ovci. Neko od nas je ostao u tome i bori se dalje, neko na unutar stranačkima nije prošao, traži svoj put. Naravno da sada, kada su lokalni izbori, se koriste te, ajmo reći, legalne i legitimne metode, dakle, da se ubaci u medije nešto što je zanimljivo, ali u suštini to vam se sve svede na način da nitko od nas nije toliko velik, ne znam, grad sa 20 miliona stanovnika ili županija sa 20 miliona stanovnika, pa da se ne znamo. Mi se svi jako dobro znamo i na nivou županije, i na nivou grada, i u konačnici zato se apsolutno ne bojim za Hrvatsku demokratsku zajednicu na području Vukovarsko-srijemske županije. Ali evo, zanimljivo. Mislim da ćemo se boriti mi i Osječko-baranjska i druge slavonske, ko će imati bolji postotak. Ajde, vidjet ćemo. I ko će dobiti u prvom krugu. Zanimljivo je, općenito, evo, razgovaram i s vama, razgovarao sam s Penavom, razgovarao sam s Dabrom, tu mi je bio u gostima, dakle, sa svima imam korektne odnose. Moram priznat, u tim razgovorima, iako to javno izgleda kao nekakav fajt, ono, do kosti, u tim razgovorima vrlo tople i prijateljske riječi, evo, iskreno. Ivan je o vama vrlo biranim riječima govorio, Dabro. Dakle, to u tim okolnostima ne vidim ja to. Ja razumijem da u političkoj utakmici mora biti suparništa, mora biti čak i nekakve žestoke kritike i svega ostaloga. Ali evo, kad to spominjemo, dogodit će se, proći će izbori. Bitno će biti i kako će izgledati vijeće grada Vukovara, recimo, županijsko vijeće, naravno. Mm-hmm. Mogu li te napetosti, ti sukobi biti zapreka kao što su bili uoči parlamentarnih izbora i nakon njih, kada su mnogi optuživali Plenkovića zbog koalicije sa nacionalnim manjinama? Međutim, iskreno, ja sam više puta to rekao da sam na njegovom mjestu bio i ja bi isto tako napravio, uz sav rizik zbog toga što je do tada vrlo neprijateljski, ultimativno se zapravo osporavalo pravo legitimnog pobjednika izbora zapravo na kreiranje svoje vlasti. Ako se, može li se taj scenarij prenijeti, pa da recimo u Vukovaru nema suradnje između vas, Penave, na županiji Dabre, dakle cijele te, jer vi ipak pripadate jednoj obitelji u barem svjetonazorskom vrijednostnom smislu riječi. Pa gledajte, kao što sam rekao, svatko od nas doživljava ovaj posao kojim se bavimo na svoj način. Osobno nikad osobni interes nisam stavio ni ispred grada, ni države. Sve radim sa ljubavi prema tome i tako i unutar stranke. Nažalost, vidimo da neki koje je Hrvatska demokratska zajednica dovela na ta mjesta na kojima su bili, dakle, puno njih ne bi nikad ni bilo u gradskom vijeću grada Vukovara da nisu bili na listi Hrvatske demokratske zajednice. Sa sobom su uzeli te mandate i sada oni odjednom sve loše vide upravo u toj Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ja nisam takav. Moja kampanja je afirmativna. Mislim da mi nismo tu radi toga da pljujemo jedni na druge, nego smo tu radi građana. Iz toga razloga i ovo što ste pitali, odgovorna politika. Ona nekad možda se neće svidjeti svakome. I ona ima svoju težinu. Međutim, tu ako stavite interes da li grada, da li županije, da li države ispred bilo kojega drugoga interesa, onda naravno da se mora i treba sjesti sa svakim razgovarati, bez obzira na težinu kampanje, koji svojim idejama, svojim željama želi pomoći toj sredini. Tu je razlika između, dakle, određenih pojedinaca,
koji su i na predsjedničkim izborima rekli da nemojte glasovati za svjetonazorski nama blisku kandidatkinju, dakle Kolindu Grabar-Kitarović koja promiče vrijednosti to su mnogi obitelji, crkve, škori, domovine time, i dovele su Zorana Milanovića tako na vlast. Je. Dakle, tu je razlika između nas i njih. Mi nećemo nikada radi osobnog interesa ili animoziteta dovesti ljevicu na vlast ili nekoga drugoga i poslije teških udaraca ćemo sjest razgovarati u interesu i grada i županije i lokalne samouprave, ali naravno za svaki razgovor, kao što sam rekao, morate imati i drugu stranu. Je. Za koga navijate u nogometu? Za koga navijam u nogometu? Pa ono što znam, otac me učlanio u Dinamo kada sam se rodio 1980. godine. Isto tako znam i da je kasnio u svoje svatove radi nogometne utakmice gdje je bio u Boru, tamo se utakmica odvijala. Ali osobno, dakle, podržavam sve hrvatske klubove kada se negdje natječu i naravno hrvatsku reprezentaciju. Evo, nedavno sam imao priliku i sa Zlatkom Dalićem razgovarati o nekim stvarima i zajedno smo pomogli u realizaciji nekih projekata i mislim da je reprezentacija ta koja uvijek pokaže, pa i nama političarima, da domovina, ljubav, Hrvatska mora biti iznad svega i nažalost nekad nam se desi da nas samo oni okupe, a da se mi kasnije opet raziđemo. Ovo sam vas pitao, lijepo ste to rekli, ovo sam vas pitao zato što sada dok mi završavamo razgovor, završava utakmicu i Dinamo sa Tottenhamom u Zagrebu, nadam se da će nas čekati kad iđemo iz studija dobre vijesti. Nikola, ja se apsolutno nadam da. I vjerujem da će Dinamo koji do sada osvajati pobjede. Hvala vam lijepa na gostovanju, vama u Vukovaru, u politici, općenito želim svu sreću. Nastavite riječima koje ste ovdje izgovarali, imat ćete potporu, ne sumnjam u to, hoće li to biti više ili manje izraženo u datom trenutku, to je manji problem. Hvala vama na pozivu, još jedan put pozdrav svim vašim gledateljima, a pogotovo mojim Vukovarcima. Poštovani gledatelji, gledali ste Budnicu, hvala vam na pozornosti, do nove Budnice, ugodna večer i laku vam noć.